Veliki pozdrav svima, evo opet jedan video za početnike, jučer je bilo pitanje uh, u live streamu, pokazali smo to u live streamu. bio je live stream za članove kanala, međutim ovo je tema koja zanima mnoge i kažem ajde da se to ne pogubi u tim dugačkim streamovima, ajde idemo snimit kratko, znam da bi mnogi voljeli znat kako riješiti ovaj problem i zato ostanite, vraćamo se brzo za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu želim vam svima dobrodošlicu. Tema ovog kratkog videa biti će novčanik Tangem i kako na novčanik Tangem dodati kriptovalutu za koju vi mislite da je taj novčanik Tangem ne podržava, zato jer tamo u tražilici kad vi tražite ne možete je pronaći i sada ću vam ovdje pokazati korak po korak, step by step, ali prije toga moram reći, naravno, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, preuzmite sami odgovornost za sebe, za svoje investicije, stvar koju sam ponovio tisuću puta do sada. Cijeli ovaj kanal je zamišljen kao jedno moje putovanje kroz kripto svijet. Šta kupujem, šta prodajem, kad kupujem, kad prodajem, šta istražujem, šta njuškam i tako dalje. Kome se gleda, neka gleda. Kome se ne gleda, neka zaobiđe. Ali nikad nemojte donositi odluke na osnovu mojih videa, bilo čijih videa, na osnovu medija, na osnovu foruma. Telegrama, Discorda, razno raznih grupa, bilo gdje, uvijek sami sa sobom sjednite za stol bez implozivnih reakcija, ako treba litra kave i tri na prospavane noći i sami sa sobom donosite odluke u što ćete investirati i kad ćete investirati, jednostavno moram, moram ponoviti. Mi sada idemo na, na primjeru ću vam pokazati na novčaniku Tangem, nemate token koji želite dodati. Mi smo jučer pokazali na primjeru tokena CRH, Crypto Hunters, to je jedan projekt koji smo otkrili prije nekih desetak dana, projekt koji je sada evo u trenutku ovog snimanja videa preko X4 je otišao od kad smo ga otkrili ovdje na kanalu u zajedničkoj kripto istrazi, međutim mnogi pitaju nema ga na Tangemu. On je napravljen na BSC mreži, znači vi možete bilo koji token koji je napravljen na BSC mreži dodat na Tangem na sljedeći način. Kliknete ovaj Manage Tokens i vi sad ovdje imate ove sve, sve tokene vi to možete sve listati, želite nešto dodati u Manage Tokens, međutim imate ovdje gore ovu ikonu plus. Kliknete na ikonu plus i sada vam se otvaraju ovako dvije, dvije opcije. Not selected, network. Nije network odabran i ja ću ovdje kliknuti znači, od, svih, od svih ovih mreža. Ja ću sada naći samo, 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 samo. sekund. BNB Smart Chain. Kliknut ću, evo ga ovdje, BNB Smart Chain, kliknut ću na BNB Smart Chain i otvara mi se jedno ovakvo polje. Kad mi se otvorilo jedno ovakvo polje, ovo ću maknut, mičem se sa ovoga i odlazim na Cap. Coin na CoinMarketCapu je, evo ga ovdje, kripto, evo ga, Crypto Hunters Coin Price. I sad ću ovdje malo scrollati dolje, sve dok ne nađem, sve dok ne nađem ovu, ovu opciju gdje piše kontrakt. Vidite ovo, kontrakt, kontrakt, ima ovdje ova ikonica za kopirati kontrakt. Ja ću sada kopirati kontrakt, kopi, kopirano je, i sad kad sam kopirao taj kontrakt, idem se sad natrag vratiti, idem se vratiti natrag na tangem novčanik. Vidite ovo, i sad ću kliknuti u ovo gore polje, kontakt adresu i stisnut ću zalijepi. Čim sam ja zalijepio adresu, čim sam ja zalijepio adresu, on mi ga je ovdje dodao i naravno da je meni dao upozorenje, kao da ovaj token već tu postoji, zato jer sam ga ja sinoć već dodao kad sam pokazivao ljudima u live streamu, pa ga ne mogu dodati dva puta. Tako da znate, va, vi nećete dobiti ovu obavijest, nego ćete ga imati dodanoga i natrag kad se vratite bez ikakvih problema, on će vam biti u vašem voletu. Znači, u vašem voletu je uh, Crypto Hunters Coin i kad kliknete ovdje na njega, evo, ovo je sad trenutno stanje nula, nema ga, ne postoji ovdje unutra, još niti jedan da želim sada neku da prebacit na ovaj volet, ovaj token, samo kliknem ovdje Receive i ovdje imam adresu, imam QR kod, mogu skenirati, mogu šta god žele. I naravno nemojte propustiti, noćas je bio video još jedan za početnike kako izvršiti svoju prvu kupovinu, a ovdje ako kliknete vodi vas na našu objavu na Twitteru da vidimo možemo li danas kupiti 50 store tweetova vezano za portal. Dodani su novi članci i bit će mi drago u subotu popodne ako uhvatite malo vremena da vidite šta ima novog.